Proputovati svijet osobno je životno postignuće, ali obići ga u maloj jedrilici predstavlja pothvat vrijedan divljenja. Baš to je učinio Splićanin Leo Lemešić, s kojim će vas upoznati Ivana Zorić. Iako smo se nadali sunčanom vremenu i razgovoru u plovidbi, vrijeme nas je iznevjerilo, ali nismo dopustili kišnom splitskom danu da nas priječi u susretu s Leom Lemešićem. Ugodan razgovor učinio je da zaboravimo na tmurne oblake i loše raspoloženje zbog nevremena. Jedne zime se otvorio prostor u školi jedrenja u Labudu. Ja sam bio još 5-6 godina star samo, odnosno toliko mlad, premlad, i nekako sam na mala vrata ušao u tu školu jedrenja. Prvi dan sam se odmah izvrnija u klasi optimist i drugi dan me otac tražio u ormaru, međutim ja sam već bio spreman ispred vrata, tako da sam s radošću odradio i svoj drugi trening, i nakon tog drugog treninga sam znao u kojem se nisam izvrnija da će jedrenje biti ljubav mog života. Nije bilo lako odlučiti se između nogometa, koji je profesionalne korijene imao u mojoj obitelji, počeo od didovog brata Lea Lemešića, slavnog igrača, izbornika reprezentacije i sudca međunarodnog, preko oca koji je jako rano završio svoju karijeru, nažalost u Hajduku i reprezentaciji. Ti nogometni geni koji su, mislim, zapisani u meni, nisu došli potpuno do izražaja, tako da je prevagnilo more, ljubav prema moru, plovidbi i jedrenju. I umjesto da nastupam na nekim nogometnim prvenstvima i na taj način realiziram svoje snove, ja sam svoj veliki san životni ostvario kroz projekt Share Dreams i oplovio brod jedrima oko svijeta od 2010. do 2016. godine. U 40. je simbolično uplovio, pa potom otplovio, i to 120.000 km. Ekvator inače ima 20.000 nautičkih milja. 22, odnosno 40.000 km. Znači, ako pretvorimo ovu moju plovidbu u obilaske zemlje po najdužem opsegu, ispada da smo na taj način 3 puta oplovili svijet. Leo kaže mi, s obzirom na to da na tom putu nije uvijek bio sasvim sam. Jer moj prijatelj Marin Bosotina, koji mi je velikodušno ustupio brod i dijelio ideju, zato se i projekt zove Share Dreams, o ostvarivanju tog projekta, u kojem je on imao znatno manje vremena, pa mi se priključivao na dionicama puta, a ja sam ostvojio vrijeme, jer to je bio jedini način da na brodu stvari provedem cijelo vrijeme, uz provremene prekide, kad bi u vremenu u zonama Harikena ostavljao brod na sigurnom i tad se vraćao odraditi ljetne sezone kako bi popunio budžet koji nije bio mali za jedno takvo putovanje. Nakon 5 minuta možda čovjeku postane dosadno jer je naučio onako na prisustvo nekog u sebi. A onda kad 50 minuta, pa 500 minuta, pa 5 dana, pa 5 tjedana, nemaš nikog oko sebe, nego samo sebe, onda se razvije jedna druga dimenzija u kojoj čovjek počne zavirivati sve više i više u sebe i u sebi pronaći onog drugog ja koji je negdje zakopan, i on polako počne izlaziti. Pa u početku stvari fale. Kako se odmičeš od svakodnevnog života i svakodnevnih potreba, dolaze potrebe neke druge prirode i onda stvari prestaju faliti. Isplovio sam sa nekim brojem konzervi koje sam dopunjava putem i praktično sam ih više vratio nego što sam ih ponio. Neke od njih su oplovile cijeli svijet. I nikad nije bio problem u hrani, nego u nama samima kako shvaćamo prehranu i kako shvaćamo život. Kad bi Bog bio milostiv i priroda, imali bi ribu. Ulovili bi je panulom, puškom, udicom. Kad ne bi, jednostavno bijeli nešto drugo. Kad bi se rezerve smanjile, jeli bi manje. Kako smo jeli manje, duhovno smo bili snažniji, a balans svega skupa opet je davala priroda oko nas, jer smo je osluškivali, a ne se borili s njom. U 5 godina proživio je, ali vidio što šta. Najviše ima svoja Pacifik, Tihi ocean, koji ne samo da je najudoljeniji od nas, nego je i ostao najsačuvaniji.
iza toga dijelovi Indijskog oceana, ali generalno govoreći o mjestima koje sam želio posjetiti, koje sam posjetio, bio je cilj ne ići u civilizirana područja, nego tamo gdje je civilizacija drukčija od one koju mi poznajemo. Lemešić je prava osoba za koju možemo reći kako za more i od mora živi. Ljubavi se inače teško može definirati zbog čega su one takve i zbog čega postoje. Ali osjećaj kad se probudim i na sreću imam pogled na more sa balkona je prvo što napravim ujutro. Neko prvo ode neko drugo mjesto, ali ne, ja odem pogledat more, je li ono meni još i dalje tu blizu. Šta je ljubav jača, nekako ona jača sa obe strane. Ona nije jednostrana i more voli vas i priroda voli vas onoliko koliko vi volite i cijenite nju. Novo putovanje nije bilo samo putovanje, već promjena. To putovanje trebalo napraviti šta prije u životu, da bi sa bogatstvom i promjenama koje se dogodi u tebi tijekom takvog putovanja, u nastavku života imao šta više vremena. I druga ključna stvar, ako nešto tako veliko, a to ipak je veliko jer traži velika odricanja, želiš napraviti, onda to mora biti na prvom mjestu u tom životu. Jedino ako ste zaista riješili to, postavite na pravo mjesto, ostvarit ćete takvo putovanje, ostvarit ćete svoj san i biti sretni poput mene sada. Jer krajem iduće godine planira ponovo isploviti po istoj ruti, ne bi li vidio koliko se svijet promijenio u proteklih 10 godina, točno onoliko koliko ga na njegovim dalekim pučinama nije bilo.